Grad Čazma je sa svojom crkvom Svete Marije Magdalene 1. siječnja 2023. godine postala članica prestižne kulturne rute Transformanika i njezin prvi hrvatski lokalitet. Na početku konferencije svima prisutnima obratio se Dinko Pirak, gradonačelnik grada Čazme. Mi Čazmanci koji danas ovdje živimo u ovom malom gradiću, ponosimo se našom poviješću koja je očito vrlo značajna ne samo za baštinu ovog kraja, već i za cijelu našu Hrvatsku. Evo, zahvaljujem svima vama koji ste danas na ovom događaju gdje ćete nam prezentirati upravo tu važnost i drago mi je da je Čazma ušla u ovaj program Transromanike europskih zemalja, gdje evo kao mali grad imamo se čime dičiti, pohvaliti i žive spomenike koji danas, evo, pored ovog gradskog trga, to je naša Čazmanska crkva iz 13. stoljeća kojom se dičimo, ali i puno toga. Reći ću evo u gradu da dajemo značajnu pažnju upravo tom momentu kulture i kulturnih sadržaja, tako da smo dosta napravili po pitanju projekata koji se financiraju iz europskih fondova, pa evo i ova zgrada u kojoj jesmo također ima neku svoju malu povijesnu pričicu i ona je obnovljena iz tih novaca, doduše kroz program zaštite prirode, ali imamo i programe u kulturi, kulturni centar koji bi trebao, čija izgradnja bi trebala početi ove godine, sada na proljeće, dok provedemo javnu nabavu tik do ove zgrade. Znači, imat ćemo još jednu zgradu, zgrada muzeja koja se također uređuje. Evo, dosta toga želimo doprinijeti, naravno, i sačuvati tu povijest, tu baštinu koju ovdje imamo. Zahvaljujem prije svega našem dragom prijatelju, gospodinu Gosu, koji nam je dao velik dio, u stvari, svog života radnog je vezao upravo uz ovu našu Čazmu i pokazali su se, evo, rezultati. Svi smo na neki način otkrili ovu važnost Čazme upravo kroz njegov rad, stoga evo još jednom zahvaljujem. Tatjana Horvatić ispred Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske osvrnula se na značaj i prisustvo kulturnih ruta Vijeća Europe u Republici Hrvatskoj, naglasivši važnost promocije hrvatske baštine u širem europskom kontekstu. Radi se o jednom programu koji je jedan po meni od ponajboljih programa koji dobro razvija i prezentira baštinsko-turističke destinacije. Osnovan je 1987. od Vijeća Europe i prva ruta koja je bila certificirana pri Vijeću Europe iste te godine 1987. je bila hodočasnička ruta Santiago de Compostela. Od tog dana do danas ukupno je certificirano pri Vijeću Europe 48 kulturnih ruta. One prolaze preko 50 zemalja, imaju nekoliko, odnosno više od nekoliko tisuća članova. Agencija koja je inače zadužena za provedbu ovog programa nalazi se u Luksemburgu i to je Europski institut za kulturne rute. Da bi ovaj važan program imao podršku, 2010. godine osnovan je prošireni parcijalni sporazum za kulturne rute. Hrvatska se njemu pridružila 2016. i danas je jedna od 37 zemalja članica. Na crkvu Svete Marije Magdalene kao prvi hrvatski lokalitet na kulturnoj ruti Transformanika osvrnula se Maja Cepetić-Rogić iz Centra za kulturu Čazma. Radi se o crkvi Svete Marije Magdalene koja je građena u drugoj četvrtini 13. stoljeća. Važno je istaknuti da je ona zaštićeni objekt kulture Republike Hrvatske, izuzetno je značajna, kao što je već rečeno, u okvirima romaničke arhitekture, posebice za kontinentalnu Hrvatsku, gdje imamo jako malo sačuvanih ovakvih spomenika. Ističe se, rekla bih, po svojem prije svega jedinstvenom tlocrtu, jer je izvorno građena kao dominikanska crkva, znači u tom periodu i dominikanci dolaze u Čazmu, što je također jedan bitan moment. To je ujedno čini jednom od najranijih dominikanskih crkava na prostoru srednjovjekovnog Ugarskog kraljestva. Ono što je možda dominantno na njoj jesu njeni prozorski otvori. Ovdje ćete vidjeti mjesec siječnja na Transromanikinom kalendaru krasi upravo zapadna čazmanska rozeta. Možemo reći da su upravo te forme koje čitamo ponajviše kroz
danas vidljive prozorske otvore, ono što Crkvu Svete Marije Magdalene stavlja upravo u europski krug arhitekture i umjetnosti. Prisutne umjetničke forme nastankom je jasno vežu na europski kulturni krug, što je prepoznato i od znanstvenog odbora Transformanike, koji je prihvatio našu prijavu i omogućio daljni postupak pristupanja ruti, rekla je Cepetić-Rogić. Za ovu priliku otisnuta je i prigodna razglednica sa crtežom crkve Svete Marije Magdalene u Čazmi.